Dobro jutro vam, dragi naši. Dobro jutro svima vama koji ste i ovoga jutra 14. dana mjeseca svibnja uz Dubrovačku televiziju i mozaični program Jutro u gradu. I danas ćemo biti s vama sve do 11 sati uz naravno pregršt korisnih informacija, zanimljivosti divnih ljudi koje ćemo ugostiti, zanimljivih tema, naravno neizostavnog letećeg reportera, sve ono što Jutro u gradu čini prepoznatljivim i onakvim na kakvim ste se već sada, čini mi se, nakon skoro mjesec dana i navikli. Jutra uvijek započinjemo uz ovaj pozdrav, naravno uz vas s one strane i mene s ove ili kolegice Marte Vukadin u drugom tjednu i naravno uz pjesmu. Ako ste na nekom ugodnom mjestu, ispred vas je mali nešto veći ekran, tada se opustite i uživajte uz Petra Graša i uz povremeno recitiranje divnog Arsena Dedića u pjesmi Sad te se samo rijetko sjetim. Uvijek tako počinje polja cvatu. Čuvaj tamne bisere na svom vratu. Prva si rekla ti, s tobom ću stajati. I kada bogovi dignu glas, prva si rekla ti, to mora trajati. Jednom davno smo imali nas. Sad te se samo rijetko sjetim, prolaze dani, vrijeme leti. Kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo sjetim, gdje li si zimi, gdje si ljeti, već je hladno, ruke mi zgri. Uvijek sve završava bliže bolu, mrvice od ljubavi na tvom stolu. Jednom si rekla ti, s Bogom oprosti mi, i sve je nestalo po za čas. Jednom si rekla ti, ne znam se kajati, jednom davno smo imali nas. Sad te se samo rijetko sjedi, prolaze dani, vrijeme leti. Kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo rijetko sjeti, gdje li si zimi, gdje si ljeti. Već je hladno, ruke mi zgri. Već je hladno, moje slabe ruke. Već je hladno.
sve završava bliže bolu. Bliže bolu. Jutro u gradu, Dubrovačka televizija, vi i mi, a sada smo baš mi, naravno, letimo do letećeg reportera, do našeg Emersona, koji je u jako dobrom društvu i nešto zanimljivo, uvijek je, znate, važno razgibati se ujutro, a kako je to napravio naš Emerson. Emersone, dobro jutro svima! Dobro jutro, Suzi, dobro jutro svima, kako sam rekao jući, danas u Starapski dom je dan za zumba. Naša prijateljica Tatjana danas vodi zumba. Mogu ti reći da je prva liga. Malo prati nas, gledate kako se radite. Kako i svi rade, vidi kako su i svi sretni. Ljudi misle da kad ulazi, idemo. Samo kratko, može? Oni su živli više nego neki mladi. Apsolutno, u njima ima toliko energije da je to divota. A koliko godina vi već to radite? Ja mislim da sam već četvrta godina ovdje. Ovdje, jeste, doma. I vas za tako veselja? Uvijek je tako veselje s njima, nikad ne znate ja što će... Ok, imat ćemo i solo točku, obavezno. A ona će... Ona ima solo točku uvijek, da, prekrasan glas. Aha. Jele, dobro, to poslije će ona pjevati. A reci mi, ko je najmlađi ovdje, najstariji? Najstariji, ko je najstariji? Ja mislim da je teta Jela, jeste li najstariji? Ja mislim da je. Evo je tamo, bravo. Amo malo ja uvežbati da ne bi prekidi vaš radite. Naravno, naravno. Pa ljudi hoće vidjeti kako je to veselja, kako se vežba, okay. Kako se radite. Amo pokazati. Koga da Suzi, ovo je ludilo. Veselja velika, još je prošlo malo 9 sati. Vidi ovo, to je život. Svi su raspoloženi, svi su sretni i to se traži. Odmah ujutro malo peši, idemo dalje plesati! Hop! Amo! 1, 2, 3 i rukice! Hop! Rukice! Bravo! Hop! Hopa! To te pita, to se traže, Suzi, vidiš kako je to super, da, hop! Mi dolazimo na vaš rođendan, 80 godina. Yes, mogu doći na rođendan, hvala, mogu. Može, može. Bravo. Može, hvala. Dupe, idemo plesati, hop. Opa, opa, opa. Kako se osjeća? Jako dobro, hvala na pitanju, drage i gospodine. Znači, svaka utoraka vi dolazi na zumba. A ja, bravo, oću. Bićete služen. Svaki utorak dolazi ovdje. Sa nama vježba. Ovo je lijepo, vama je super. Lijepo, lijepo. Evo, što da vama kažem, drugi, nego idemo plesat. Hop!
ja jedan, meni dođi, dođi samo. Ja možda niča, samo lagano. Dobro jutro u gradu na Dubrovačka televizija. Ovo samo ovdje može vidjeti. Idemo, hop! Tatjana, molim, hvala lijepa, ja mislim da je to to za nas. Hvala vama, pozdrav ljudi! 3, 2, 1, može zumba! 3, 2, 1, zumba! Evo Suzi, tako mi tebe pozdravimo, pa se čujemo i se vidimo malo kasnije. Dragi gledatelji, ostani ovako na ova energija, na pozitiva. Idemo, op, vidimo se! Hvala ti, Emersone. Moram priznati da su mi nožice nemirne i ja bi zabalala odmah. Nije teško. Kažu ribu u vodu ili u more, že god natjerati. Baš su nam pokazali što znači imati onaj dobar i pozitivan duh od gusta za ovako započeti jutro u gradu i pogotovo kada je to uz Dubrovačku televiziju. Mi ćemo na trenutak zaviriti u one servisne informacije. Reći ću vam da se Dubrovnik probudio na 20 celzijevih stupnjeva. Na vidljivost je 20 km. Sada je već tiho uz umjerenu na oblaku. Jutros kad sam ja kretala na posao, bilo je divno, sunčano, prelijepo jutro. Vlaga u zraku i dalje preko 50-60%, tlak zraka 1010 hektopaskala, stanje mora 2, a u moru 17 celzijevih stupnjeva. Ono što će vam također dobro koristiti jest par servisnih informacija. Naime, od 9 do 14 sati danas će zbog radova na vodoopskrbnoj mreži bez vode biti ulice Brnino, put Prijevora, Prijevor Gornji, Dračevo selo te dio ulice od izvora istočno od novih POS-ovih stanova, dakle rekli smo od 9 do 14, a Obotska ulica također bez vode zbog radova od 9 do 13 sati. Do 9 je jedan dio već odrađen, nadam se da ste dobili struju vi koji ste u ulici Marina Kneževića. A također ćemo reći da još uvijek olujni vjetar u velikom dijelu kontinentalne Hrvatske stvara poteškoće u prometu i ovoga utorka. Zatvorene su brojne ceste, pa i Paški most, jednim dijelom i Krčki, za one koji kreću možda na putovanje u tom smjeru. Jako je puno u kontinentalnom dijelu Hrvatske srušenih stabala, puno je izlijevanja vode po cestama. Vodite računa ako se tamo nalazite, nikamo ne žurite. Ako baš i ne morate, nemojte niti kretati na put. Na graničnim prijelazima čekanje je otprilike oko 1 sat. Što se tiče onih posebnih regulacija prometa, naravno, jučer smo vam već počeli čitati, do 15. lipnja na posebna regulacija prometa će biti na relaciji Dubrovnik-Zvekovica. Radovi su pa će biti uz prometnu signalizaciju. Malo drugačije prometovanje tijekom jutra od 7.30 do 8.30 i poslijepodnevnim satima od 15 do 16.30. Također, radovi su na dionici od Sustjepana do Luke Gruž. Vozi se jednim trakom uz semafore u istom razdoblju, dakle od 7.30 do 8.30 i od 15 do 16.30 sve do 15. lipnja. Također do 25. svibnja radovi su na Nuncijati, vozi se jednim trakom, u Platu se vozi jednim trakom zbog radova do 18. svibnja i na Obodu su radovi, vozi se jednim trakom na Izmjence sve do 18. svibnja uz posebnu, kažu, ručnu signalizaciju. Budite strpljivi i ne dozvolite da vas išta omete ili da ne da Bože vi ometete koga. I vrlo kratko odlazimo naravno do naših tiskovina i naravno do pomoćnih sredstava. Što nam kaže Slobodna Dalmacija jutros na stranicama Dubrovnika? Pa lijepo kaže Maja Milošević, naša draga Dubrovkinja, dubrovačka profesorica. Dubrovački govor je zapostavljen. U sinkronizaciji filmova se ne pojavljuje naš naglasak, a dubrovački je temelj hrvatskog. To je upravo točno tako. Još su izdvojili da kreće rekonstrukcija frekventne dubrovačke prometnice. Naravno, riječ je o našoj Lapadskoj obali, o čemu smo vas jučer izvijestili u središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik Dubrovačke televizije. Dakle, Lapadska obala dobiva nogostup, nova parking mjesta. Kažu da je riječ o jednom od najznačajnijih infrastrukturnih projekata u ovom desetljeću koji će riješiti gorući problem prometnih
gužvi. Zatim naš javni gradski prijevoznik Libertas iskušao je zglobni autobus Harmoniku kapaciteta 120 putnika. I to bi bilo to što smo jutros izdvojili iz naše slobodne Dalmacije. Nakratko ćemo zaviriti u onaj obvezatni reklamni marketinški blok, a onda smo ponovno s vama uz prvog gosta u studiju Dubrovačke televizije. Znate li što skrivaju vrata do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva vas na još jedne dane otvorenih vrata EU projekata od 9. do 19. svibnja. Pokucajte na njihova vrata i upoznajte ih, pridružite im se u raznim aktivnostima i saznajte sve o projektima koji mijenjaju Hrvatsku na bolje. Ove godine ministarstvo je osiguralo i dodatna događanja u Rijeci, Osijeku, Zagrebu i Splitu. Za više informacija pogledajte www.strukturnifondovi.hr. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac u projekte koji svakodnevno mijenjaju sliku Hrvatske. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Posjetite strukturnifondovi.hr. Natura Vita Organic predstavlja proizvode koji su simbioza tradicionalnih znanja o ljekovitim svojstvima biljaka i moderne tehnologije. Gel od divljeg kestena za sve koji imaju probleme s lošom cirkulacijom u unutarnjim i vanjskim venama te hemeroidima. Carica papaja za jačanje imunološkog sustava u organizmu. Natural Slim čaj za mršavljenje pospješuje pravilno funkcioniranje cijelog probavnog sustava. Natura Vita Organic, Martićeva 67, Zagreb. Drago što te vidim. Moram ti nešto pokazati. Stižu kavice. Izvolite. Pogledaj što mi je stiglo prije nekoliko dana. To je neki poziv. Program ranog otkrivanja raka dojke. Svakako odi kad dobiješ poziv. Naravno da ću otići. Čim ga dobijem. Odvojite vrijeme za sebe i svoje zdravlje. Odlazak na redovite mamografske preglede spašava život. Moj prvi dom. Kupnja prve nekretnine. Podizanje kredita. Komplikacije s dozvolama i neispravnom gradnjom. Pronalaženje kuće i stana po svojoj mjeri nije lako. Pogotovo ako je to prva nekretnina koju ste ikad kupili. Doznajte što američko tržište nekretnina nudi, te s kakvim se sve preprekama susreću neiskusni kupci. Moj prvi dom. Razotkriveni. Nikad razjašnjen smrti. Financijske malverzacije, zakulisne igre. Donosimo intrige koje su potresle svijet bogatih i slavnih. Mnogo škakljivih tema nas otkriva Deborah Norville u novom zanimljivom serijalu Razotkrivani. Hollywood izbliza. Često viđena lica sa crvenog tepiha. Glumci, glumice, redatelji, komičari. Sa okruglim stolom otkrivaju zanimljive detalje iz svoje karijere i života. Poslušajte zgode i nezgode sa snimanja najnovijih filmova, te saznajte što se događa iza kulisa hollywoodskih hitova. Hollywood izbliza. FBI. Potjera. Kada u malenom gradu netko ubije samohranu majku, dječatić na putu iz škole nestane ili se zaredaju okrutna silovanja u mirnoj četvrti. Važno je čim prije uhvatiti zločinca. Međutim, kad mjesna policija ne uspije riješiti slučaj, u pomoć poziva FBI, najbolju američku agenciju za provođenje zakona. I potjera počinje. FBI, potjera. Samo na Dubrovačka televizija MR Show, zabavne emisije svaki petak u 20 sati. Koliko sati? U 20 sati. A koji dan? Petak, jesi ti gluh?
Pripremite se za vikend i budite svakog petka od 20.30 uz program Dubrovačke televizije. Ne propustite glazbeni show Culture Club. Ponovno smo s vama, poštovani gledatelji, uz Jutro u gradu, uz sve ono što jutro jedno može donijeti. A u gradu, poput Dubrovnika, uvijek se nešto događa. Međutim, ne samo u Dubrovniku i na nivou Hrvatske, prošli tjedan je obilježen i jedan dan što se tiče ove teme i na svjetskoj razini. Riječ je o Crvenom križu i meni je stvarno zadovoljstvo. Uvijek mi je drago gostiti gospara Vicka Mihaljevića, predsjednika Gradskog društva Crvenog križa Dubrovnik. Dobro jutro i dobro mi došli. Još bolje vas našao, dobro jutro. Evo, odmah sam zatepala na početku. Nema veze. Vicko, kako ste nam? Dobro. Dobro? Odmorili ste se? Ja uvijek kažem dobro. I onda zaustavite sva druga pitanja. Tako je. Nema dalje nema od toga. Nema di nema, dobro je gotovo. Ja kažem još jače, odlično. Tako je. Tu tek nema dalje. Točno. Pitam vas, kako ste, iza vas je ipak jedan put, jedno lijepo događanje. Međutim, zašto smo se baš susreli danas? Još uvijek je u tijeku taj tjedan Crvenog križa koji se obilježava u Hrvatskoj. Obilježili smo svjetski dan Crvenog križa prošlog, ja mislim, da je isto bila srijeda negdje 8. Je li tako? Puno aktivnosti Crvenog križa i mimo, kao što ste mi rekli, preliminarno tjedna, godina je uvijek Crvenog križa. Točno. Iako kao udruga i kao organizacija vama uopće ne želimo puno posla. Bilo bi lijepo samo da ste tu za neke onako lijepe stvari. Međutim, ima i onoga što treba, što se događa, što je neminovno, što je svakodnevica. U ovome tjednu obilježavanja Crvenog križa u Hrvatskoj, vi ste, a možda od tog posljednjeg, vratili se, tako reći, netom s jednog natjecanja. Gdje ste bili? Bili smo u našim Našicama u Slavoniji. Tamo je bilo nacionalno natjecanje iz pokreta Crvenog križa i prve pomoći, znači osnovne i srednje škole. Ove smo godine prvi put uspjeli na međužupanijskom pobijediti i tako da smo išli na nacionalno u Zagreb. I uglavnom rezultat, ja sam prezadovoljan, od 300 jedinačnih škola mi smo ostali što se tiče podmlatka 8, što se tiče srednjih škola, to je bila Korčula, 9. Odličan uspjeh, bravo, čestitamo. To je nešto što me izuzetno veseli, jer vi sami znate da ja dajem sebe maksimalno, inače u svemu, ali pogotovo u prvoj pomoći. Kako ste rekli, 150%. I jedno tako možete ići naprijed, ako ne dajete sve od sebe, čak i više od toga. Ima, nije to ono, ali kad čovjek da ono sve od sebe, onda ima iza njega i svakako rezultata. Koliko vas je išlo gore? Koliko je mladih išlo? Pa to je jedna škola, znači osnovna škola Lapad, to je kategorija podmlatka i srednja škola, gimnazija u Korčuli. Sa njihovim mentorima, ja ispred Crvenog križa i to je to. Svjedočimo i natjecanjima, ako se ne varam, kada budu u gradu. Dakle, bude veliki odaziv mladih. Kako ne, gledajte, nama je cilj da mi upravo... I to je ono što se nekad ja možda malo kosim s nekim drugim razmišljanjima. Meni je cilj da obuhvatimo sve škole. I da sve škole imaju iste uvjete, da mogu se oni pojaviti na tom natjecanju gdje pokazuju svoja znanja iz pokreta Crvenog križa, što je nama cilj, da se upoznaju što više mladi sa Crvenim križom, što mi radimo, kako radimo i da pokažu znanje iz prve pomoći. Ja uvijek kako držim ta predavanja od vrtića pa do fakulteta, to je nešto što je svakodnevnica, nešto što moramo sve građane obučiti. Upravo, međutim, to teško ide kod nekih drugih skupina, ali kod mladih to ide jako lijepo. Mladi su, oni hoće to i sretni su kad znaju i još kad pokažu to svoje znanje nekim natjecima. I to je, ono, to je cilj koji nama jest, da te mlade obučimo, da kad dođu ove godine koje... Zrele, da mogu oni tu promicati dalje i širiti znanje o Crvenom križu, to je prva pomoć. Prva pomoć, ma baš ste me nekako zaintrigirali jer ja se sjećam iz moga doba kada smo imali, dakle, sjećam se i lutki, yes, i dakle, vježbanje, sve ono. Međutim, nekako se čini mi se, recite mi, ako griješim, ja bih voljela da griješim, da se malo previše olako shvaća, pa čak i kada se odradi, jer ljudi nekako odrađuju tu prvu pomoć kada polažu vozački ispit, ne misleći da je to nešto uistinu jako važno. Rekli ste, trebalo bi sve ljude obučiti. Točno.
Kako to postići? Dakle, nikad ne znamo kome u jednom trenutku možemo spasiti život. Ja uvijek pokušam senzibilizirati da tim predavanjem, dakle, ajde pokušajte promisliti, zamislite se to nekomu vašemu događa. A sad imate priliku da naučite to. Ja neću vas učiti u širinu, nego samo ono što vi, što osnovno, sada se očekuje, što vi morate napraviti da dođe hitna pomoć. Međutim, ljudi to shvate kao i sve ono, a to će proći, ne tema je to meni, neko će to drugi odraditi, neko je za to drugi plaćen. Tu je hitna, međutim, je ta naša hitna, ja govorim za grad Dubrovnik, je toliko opterećena da jednostavno ne stiže na sve pozive, a vjerujte mi, ja to često govorim, da od 10 poziva možda je samo jedan za njih, a 9 bi mogli mi sami odraditi. Mislim, mi građani ko se nađu u toj situaciji. Kad bi znali, kad bi bili tako upućeni je, bi, na osnove. A priliku imaju, mi smo se u Crvenom križu govorili, svima onima koji žele mogu doći pokucati na Crvenog križa, da im se odradi u bilo kojem trenutku, za bilo koju skupinu, ta prva pomoć. I to je nešto što mi radimo svakodnevno. Evo ja sad posle ovog idem u autoškolu u Reli, popodne imam druga predavanja, tako da jednostavno to je naš posao i to je naš cilj da što više ljudi obučimo u znanju te prve pomoći. Jer to je danas, što ja kažem, pošto je engleski jezik postao domaći jezik, kao naš hrvatski, tako i znanje prve pomoći. I takako bitno u ovom današnjem ludom životu gdje je tempo strahovit, svaki dan su neke nesreće, slušamo po cijeli dan hitnu kako je lampa, amo tamo. Prema tome, postoje situacije kad vi morate nešto raditi da bi ta osoba dočekala živa hitnu pomoć. Upravo. Bez vaš neće dočekati. Eto, to je ta istina koju ljudi neće da shvate, a to je vrlo jednostavno, nije nikakva velika filozofija. Obučim ih, znači pokažem ih, vježbamo svi skupa zajedno i onda kad shvate da to zaista nije neki bauk, onda su sretni. Ali ja kažem, poslušajte me, pa doćete do toga... Bogati da ćete... za jednu veliko iskustvo, spoznaju tak, koja je za cijeli život. Absolut. I to što ste rekli, ne samo za sebe, nego uistinu za svih u njihovoj okolini. Tako je, tako je. Čovjek što više ima znanja, više ima samopouzdanja. Automatski se ne boji ničega. Tako je. Ovo je jako velika godina za Crveni križ, čini mi se. Pa evo, 100 godina utemeljenja, kažu Međunarodne federacije Crvenog križa, Crvenog polumjeseca, pa kažu 70 godina od usvajanja one važne 4 ženevske konvencije od 1949. Meni se čini da puno toga ima. Hoćete li kao naravno dio Dubrovački Crveni križ pridružiti se nekim obljetnicama? Je li ste pripremili nešto posebno? Pa gledajte, mi smo prošle godine, kao što znate, 140 godina Hrvatskog, odnosno Dubrovačkog Crvenog križa. Kao što znate, mi smo jedan od 3 grada koji su iste godine, samo zada je bio brže na brži prst, znači iste godine se to, znači to je jedna lijepo razdoblje, znači 140 godina, zatim 65 godina dragovoljnog darivanja krvi u Hrvatskoj, počelo 1953. godine u Sisku i 25 godina međunarodnog priznanja Hrvatskog Crvenog križa. Znači, mi te obljetnice pratimo svakako kao što je naš Hrvatski Crveni križ i nastojimo i kroz te obljetnice pokazati ljudima gdje smo, što radimo. Pa i na taj način ih motivirati na kraju krajeva. Tako je. Veliki zalog. Jer jednostavno, kažem, u ovom tempu života kakav je, jednostavno prolaze mnoge stvari mimo nas, nismo ni svjesni što se događa, a puno toga se događa, pogotovo u nas u Crvenom križu, gdje zaista nema područja gdje ne pokušavamo nešto napraviti, da nešto pokrenemo i tako dalje. Tako da te obljetnice iskoristimo za nekakvu, ajmo reći, malo višu senzibilizaciju pučanstva, ali inače to je naša zadaća. Jednostavno, cijelu godinu smo mi aktivni u mnogo područja. U ovome tjednu koji sada je u tijeku, puno toga, evo ja sam ovdje, ali mi je jako sitno napisano, pa da ne bih stavila ja očale, vi ćete mi meni reći što ste odradili i još ima pred vama. I danas se događa, tako je. I još sutra imamo zaključno, znači od 8. do 15. svibnja svake godine mi obilježavamo tjedan Hrvatskog Crvenog križa. Kroz taj tjedan nastojimo održati razna predavanja, obično budu i akcije dragovoljnog darivanja krvi, pa je četvrtak bila na sveučilištu, pa evo bilo nacionalno natjecanje, jučer smo bili kod gradonačelnika da ga izvijestimo nekim novim projektima i idejama. Sutra ako nas pusti vrijeme, bit će mjerenje cukara i ovoga tlaka na placi. Tako da u biti na neki način, to su naše redovne zadaće, ali eto, na neki način obilježavamo ih. Evo, uspjeli smo našu zastavu izvijesti gore na Vinčetu. Mislili smo naše ovdje i na ulazu na Pile, ali smo zakasnili, ali bili neki drugi važniji događanja koja se obilježavaju. Tako da, eto, pokušali smo čak i na autobusima stavljene zastavice naše Crvenog križa, međutim, rekli su da to ne prakticiraju, jer ako počnu i drugi traži, počne svako malo neko to zastavice. Ali mi smo rekli, pa Crveni križ je jedan jedini i najveća udruga u svijetu. Točno. Prema tome, Crveni križ mora imati u svemu tome prednost. Ne zato što se je u to Crveni križ, nego jednostavno Crveni križ je i nastao tako iz
potrebe da se nekomu pomogu, jer na tome mi danas i to isto radimo na razne načine. Idući u pokućama starijim osobama, bolesnim, evo sad smo se uhvatili da malo pomognemo i tim našim udrugama koje vode brigu o invalidnim osobama, da ih na neki način zvučemo, da im omogućimo da se jedni pokažu kao dio nas, da ništa nisu drugačiji od nas, da oni mogu poći u kazalište, da oni mogu poći na sportski teren zaigrati košarku ili tenis, da mogu poći na bazen plivati, da mogu poći u prirodu prošetati, da ima neko s njima popričati. Tako da kažem, jednostavno, ja govorim za Crveni križ, nama su granice samo nebo, samo pitanje koliko nas ima i koliko hoćemo raditi, a mi hoćemo raditi. E sad kad ste došli upravo do toga, koliko u stvari u Dubrovniku vas ima i na koji način, znam da se trudite da uporno radite na tome da što više mladih se uključi, da se to na neki način regenerira. Pazite me, kod mene to nije floskula. Mladi ljudi su predivni i to je zaista budućnost na kojoj mi baziramo i naš budući Crveni križ. Jer ko ne radi s mladima ne zna što je ljepota. Na tome samo naši mladi su općenito prepušteni previše sami sebi. I mi baš pokušavamo pridobiti i omogućiti da sami pokažu svoju kreativnost i svoju snagu i svoje znanje itd. Mi u klubu mladih imamo nekih 60-ak mladi koji prolaze kroz klub, neki manje, neko više, ali ono to se stalno vrti. I to je nama baza za naš projekat koji, evo, ove dane bi ga trebali početi, mislili smo ranije, ali ne pušta nas vrijeme, pa tako da ove godine baš sve onako varljivo proljeće. Tako da ti mladi su nama zaista baza iz kojih mi crpimo i članove interventnog tima i timove spasilačke na plažama. Projekt je baziran apsolutno na mladima. Kad meni neko kaže svaka ti čast, doktore, ja kažem, nemojte meni niti Crvenog križa, nego mladima. Mladi su ti koji taj projekat odrađuju i oni su ti koji su, što bi ja rekao, vojnički na prvoj crti obrane, koji pružaju prvu pomoć, koji pružaju razne informacije, koji na neki način daju sliku ovoga našeg lijepog grada, naše države. Nažalost, kad o tomu govorim, moram napomenuti da jednostavno u našem gradu, ja bih rekao, nastupilo jedno ludila. Rekao bi, promijenio se čip u glavama ljudi. Sve gledamo kroz evure. Svi smo se bacili u neki... I ne vidimo život pored nas. Imate često pitanja, ma što ovaj Crveni križ, što oni uopće rade, što će oni na Sredunu, što će oni na Zidinama, što će na plažama, ko je vas poslao, ko vas plaća, ko vas podučava. Ali na to smo naučili, Živko moj i ja, i ovom prilikom ga i pozdravljam. Pozdravljamo gospara Živka. Shvatili smo da se morate svaki dan dokazivati, bez obzira ko ste i što ste, vi se morate stalno dokazivati, što radite, zašto radite, objašnjavati. I jednostavno, ako to shvatite, onda idete naprijed. Ako ne shvatite, brzo se brzo odustane. Mi smo više bili kod načelnika i spomenuli smo ovako neko. Kažemo, ma nemojte se uopće visekirati. Grad stoji za vas i mi smo prepoznali to nešto što je zaista jedinstveno u svijetu, to moramo Suzi potvrditi, ovo se ne radi kao što se radi u Dubrovniku, a ja uvijek kažem, zašto mi ne bi bili prvi? Tako je. Kao što su neka naši stari Dubrovčani bili prvi, puno toga su bili promotori svega, zašto ne bi mi bili prvi? Ali imate pitanje, ali mi smo bili u svijetu, nigde nismo vidjeli Crveni križ na zidinama, pa ja kažem, vidite ga u Dubrovniku. I vjerujte mi, kolika je sreća kad dođu iz drugih zemalja, pa kažu mi smo iz Crvenog križa za Australije, mi smo iz Švicarske. Grle nas, ljube, mislim, mlade tamo, slikavaju se s njima, pričaju, jer shvate da su našli dio svjetske obitelji. Crveni križ je najveća udruga svjetska, to je jedna velika obitelj, gdje su zaista ljudi koji su se zemljizirali na pomoć, znači pomoć svi onim kojima su potrebiti. Ali, nažalost, mi to dosta teško u gradu, iako mi je malo čudno. Prošli smo i mi kalvariju Domovinskog rata i nije nas to puno. Taj nas zaista rat nije puno. E sad možemo pričati zašto. Ja kažem uvijek, malo nas je bilo ko smo ostali. Mnogi su bili pošli vani i sad su se ti vratili. Oni ne znaju što je rat, ne znaju što je jad, ne znaju što je potreba, ne znaju što je glad, ne znaju što je bolest. I pored svega toga i što smo prošli i što je ovaj grad prošao i što je cijela Hrvatska u konačnici prošla, Hrvatska se kao zemlja nekako pozicionirala kao jako sigurna zemlja. To moramo ponoviti. Ali ta sigurnost ne dolazi s neba. Ovo su ljudi koji stoje na prvim, pa na običnoj plaži, jedan spasac, to je sigurnost. To je to. Kažem, strana turist to prepoznaje.
zna što znači spasilačka služba na plaži, zna da mu je siguran da će mu neko tu pružiti bilo kakvu vrstu pomoći. Ali evo sad su se iznenadili, su našli i na zidinama i na stadionu. To je fenomen. Tako, apsolutno. Na zidinama apsolutno. Je fenomen, ti mladi apsolutno. Su istinu ono što ste mi nebrojeno mnogo puta kada smo pričali rekli, ta bočica vode. Tako. Koja je potrebna u trenutku kada ne znate što vas čeka, jer točno, mnogi točno, se upućuju to kao gledaju, to je jedan izazov, ne znaju što su zidine na skoro 40 stupnjeva ljeti. Tako je, on se uputi, ne znaš što čeka gore. Avantura. Tako je, ali opet ponavljam, ima nekog koga gore čeka i vjerujte mi, sjetim se uvijek jedne izjave našeg Miha Katičića, bio je van nekakvom svjetskom zbivanju i kaže, od svih slika Dubrovnika, svih onih, najveću je pozornost Crveni križ slika na zidinama. To je toliko je njih to iznenadilo da jednostavno to je slika koja je otišla kao nešto što je neki način promotor nečega novoga. Točno. Mi ćemo pripomenuti da su telefoni otvoreni baš kao i svakoga jutra. 356 031 020 je pozivni ako nazovete iz nekog grada diljem Lijepe naše, pa i šire. Znam, reći ćete, ponavljam se, ali znam da nas gledate i šire. Pa eto da znate, dakle 020 356 031, slobodno nazovite. Mi smo tu i doktor Mihaljević i ja za sve što vam treba, naravno puno više doktora nego vrlo, ja. Vrlo rad. Ja sam produžna ruka ili jedan mikrofon za vas. Još ćemo malo pa ćemo se odmoriti uz reklame, ali me zanimalo da se možda vratimo na početak priče Našice i natjecanje. Kako je koncipirano bilo u stvari, u koji su to kategorije, kako izgleda to natjecanje, za što se pripremate? Gledajte me, to je natjecanje gdje se traži znanje iz pokreta Crvenog križa, humanih vrednota Crvenog križa. I tako i Hrvatskog crvenog križa, to je jedan dio, a veći dio je poznavanje prve pomoći. Gdje se polaže se znači pismeni dio putem testova i praktični dio gdje se u realnom situaciji, znači sad se to pokušava neki način da se ta djeca izvuku iz prostora vani u stvarni prostor, u parkove, ulice, gdje se nekakav scenarij se napravi. I sad oni u tom scenariju moraju prepoznati ono što su učili i na neki način pružiti tu prvu pomoć. Recimo, jedna od scenarija je bio dva na klupi sjede migranta, dođu naša dva huligana, vi ste teroristi, potuku se, ozlijede se i sad mladi naši tu interveniraju i pružaju prvu pomoć, ono što se oni traži. Situacija i to se sve skupa ne može biti realnija, nažalost. Tako je, eto tako je. Znači, na taj način se pokušava shvatiti da jednostavno život je takav da nije samo ono što ugodno, nego ima i situacije koje su vrlo ružne, koje se mogu dogoditi, može se čak dobro dogoditi na svim Dubrovniku. Nije to nešto što je... Što sam rekli, grad, mi smo siguran grad, ali mi moramo na tom raditi i da ostanemo, da budemo siguran grad. Tako da su te Našice, to je bilo 10 ekipa iz kategorije mladeži, znači to su, imaju prvo gradska, pa iz gradskih se izlučuje oni pobjednici idu na međužupanijska, pa iz tih međužupanijskih pobjednici idu na to nacionalno. To se odigrava svake godine i onda pobjednici idu na međunarodna natjecanja prve pomoći, tako da je to nešto. Kroz taj način se pokušava što više obuhvatiti škola. Mi to u Dubrovniku, hvala Bogu, uspijevamo sve škole, na to smo ponosni, znači sve osnovne i sve ove srednje. Tu nismo apsolutno zapostavljeni naša ova rubna područja. Tako da sa ja eto i tu sam uzeo svoju zadaću da ne zaboravimo i osnovnu školu na Mljetu i u Kuni i u Smokovljanima. Tako da osobno idem tamo i na neki način promoviran i pridobivam ih i mogu vam reći da se to odmah osjeti i na rezultatima. Recimo Mljet je uglavnom bio uvijek zadnji jer jednostavno nisu imali prilike da ih neko uči tamo liječnik koji zna, ali ne zna ove neke finese koje se traže. Oni su ove godine već bili, mislim, peti, šesti. Tako da su presretni. Tako. I to je cilj, gledajte. Nije cilj pobijediti neko natjecanje, nego vidite što imati širu bazu i to je ono na čemu mi radimo, da što više obuhvatimo, a hvala Bogu jesmo te škole, tako smo krenuli sa vrtićima, pomalo njih privikamo na tu prvu pomoć, a pokušavamo i među kućanstvom preko radnih organizacija i na druge načine što više ih upoznati, što više ih naučiti onaj ko želi i ima priliku. Hvala lijepa za sada. Malo ćemo se odmoriti, a onda se vraćamo opet ovoj našoj zanimljivoj temi. Nakratko odlazimo do onog obvezatnog, reklamnog, marketinškog bloka, onda smo ponovno s vama. Mm.
vodite vlastito imanje i posao želite podići za stepenicu više? Od sada rastite lakše uz jamstva Ministarstva poljoprivrede i HAMAG Bicroa. Jamstva pokrivaju i do 80% glavnice kredita. Na obrtna sredstva možete potrošiti i do 30%, a sve uz otplatu do 15 godina u vašoj banci. Srežite brige i gradite budućnost uz jamstva za ruralni razvoj. Sufinancira Europska unija. Posjetite salon interijera Kambi u robnoj kući Minđeta. Keramika, sanitarije, kupaonski namještaj, sobna vrata, parket, laminati, vinili, te sve što vam treba da biste vaš životni prostor učinili jedinstvenim i ugodnim, nalazi se u salonu interijera Kambi u Minčeti. Sve informacije pronađite na našoj Facebook ili web stranici. Salon interijera Kambi. I dalje najpovoljniji u gradu. Plavi taksi Dubrovnik. Doktor Nandi. On je doktor Nandi, ugledni liječnik. Svoju je emisiju posvetio poučavanju o zdravlju. Muče li vas zdravstvene tegobe? Zanima vas što ih uzrokuje i kako ih se riješiti? Poslušajte savjete uglednih stručnjaka i saznajte sve što vas je oduvijek zanimalo o zdravlju. Doktor Nandi. Pripremite se za vikend i budite svakog petka od 20.30 uz program Dubrovačke televizije. Ne propustite glazbeni show Culture Club. U društvu smo doktora Vicka Mihaljevića, predsjednika Gradskog društva Crvenog križa Dubrovnik. Pričamo, ovo je tjedan Hrvatskog Crvenog križa. Obilježili smo prošli tjedan svjetski dan. Puno je aktivnosti, puno je toga o čemu vi vodite računa. Obično ljudi vezuju uz Crveni križ, odnijećemo robu, odjeću, obuću i tako. Bilo je i takvih trenutaka, bilo je i stvarno velikih potreba. Međutim, to je nekako, čini mi se, pošla u jedan drugi plan. Jedna od akcija koje vi provodite i što ste i sami spomenuli svakako je to dobrovoljno darivanje krvi. I na to možemo slobodno isto biti ponosni. Čini mi se da se ljudi stvarno javljaju, a tome svjedoče i kada se okupite oni trenuci, pa kada dođu ljudi i dobiju nagradu za nebrojeno mnogo puta dati nesebično, dakle, odvojiti tih 15 minuta kako uvijek naglašavate za pomoć nekome. Pa je, mi isto tako, to je jedna od naših osnovnih aktivnosti, dragom darivanje krvi, i mi tu zaista dajemo maksimalnu pozornost i koliko možemo da te ljude apostrofiramo. To su posebni ljudi, nisu to obični ljudi, to su ljudi koji nesebično, neprestano daju dio sebe i na taj način pomažu drugima, spašavaju druge živote. Mi nastojimo na neki način da ipak ti ljudi osjete da nisu oni samo odradili svoju zadaću, nego da i na neki način pazimo na njih. Tako da mi redovno i vodimo jedanput godišnje na izlete, gdje su i čekaju. Čim završi izlet, ono čekaju kad će biti sljedeći, gdje će biti sljedeći. Obično to bude Živko, to naš, on je izvanredan organizator. Tako da tu, ja sam rekao, bilo koja agencija kad bi ga dobila, odmah bi krenula ovaj profit bolje. Tako da idemo po lijepoj našoj, donijeli smo jednu odluku da to bude ipak ti izlet da budu po Hrvatskoj, pa onda tek jedan dana, ako upoznamo i kad upoznamo, onda možemo razmišljati da ćemo dalje. Tako da uvijek bude nekakav dio. Oni su s tim zadovoljni, također okupljamo ih i na kada njihov dan, imamo dodjelanih zahvalnica. To je jedan komad papira, ali vjerujte mi, taj komad papira njima puno znači, jer ipak neko se sjetio i na neki način zahvaljuje na onomu što oni nesebično daju.
I tako jednostavno mora biti, jer jednostavno vrijeme je tako da je krvi sve više i više potrebno, pogotovo u ovom hladnom pogonu, da. Ali mi, hvala Bogu, uspijemo održati te darivatelje, stari odlaze, mladi se pojavljaju. To sam htjela reći, ima li dovoljno mladi koji dolaze, jer jako je puno osoba koje su puno puta, rekli smo, dali krv, međutim, ne može se dovijeka, što se kaže, treba tako doći mladih, tako ima mladih, nekog ograničenja, se... život je sam takav da jednostavno godine naprave svoje bolesti, naprave svoje, tako da jednostavno se ide danas da ta krv bude što kvalitetnija. I njihov je stav na transfuzije da je bitan kvalitet, ne toliko kvantitet, jednostavno od kad smo ušli u Europsku uniju to se sve skupa postrožilo i tako dalje. Ali, kažem, bez živih davaoca nema te krvi. Tako da mi radimo i na tomu. To je jedna zadaća koja je konstantna. Samo kažem, opet, na neki način morate te mlade ljude kad krenu, držati ih uvijek, što se kaže, ono kad stavite na stol, jel, da bude uvijek toplo, tako i njih morate držati, te trošiti. Rade se nekakve greške koje nisu dobre, ali eto, mi smo Crveni križ, smo uvijek ti koji na neki način educiramo, ja bih rekao, sve oko nas. Tako i gore na transfuziji, tako i na drugim pozicijama i drugim sredinama, jer jednostavno morate na prvom mjestu uvijek imati čovjeka. Tako. Čovjek je na prvom mjestu, pa sve onda možemo mi govoriti o razno raznim problemima, ali čovjek je taj kojega trebate vi kao tako ga prihvatiti i sve što napravi dobro trebate mu zahvaliti. Ne možete vi nekakav svoj osobni problem koji imate taj dan reći, ma meni se danas ne da, ja to neću danas odraditi ili ne mogu odraditi ili se pokvario se kompjuter ili već što se mene dogoditi. Jednostavno čovjek je došao i trebamo mu dati maksimalnu pozornost, jer on nije došao zato što je on došao da nešto napravi, nego da da dio sebe i da da tu svoju krivu. On očekuje da jednostavno kad je došao da mu se to uzme. Osim ovoga što je stvarno uvijek hvale vrijedno i vidimo koliki se trud ulaže stvarno u to što radite, tu je i jedan jako simpatični klub. Klub 65+. I koji nas uvijek oduševi i vjerujem da ja se bilježim, rekla sam, sa štovanjem, što bi rekli ovim modernim hrvatskim jezikom, za neki od koncerata. Dakle, imate izbor, kakve su uopće, što rade, koje su aktivnosti kojima se bavi taj klub? Ne bi vjerovali koliko još ima energije i lana u tim ljudima. Evo, jutro smo imali Emersona u domu i ja se ispričavam što sam upala zato što kažem bih, vjerovala bi. Energija je u tim ljudima koji su u godinama za poštivanje. Oni žele i mogu u stvari sve. Pa to je ista priča kao što s mladima. Dajte im priliku. Mladima, dajte im priliku, tako je njima. Jednostavno, mi smo, nakon ideje da se formira taj klub, nas je iznenadio baš ugodno koliko tu ima novo uvijek pridošli, koliko ima tu ideja za razne sekcije. Evo, naš Frano, profesor koji je pošao mirovinu, osnovuje taj zbor, to je nevjerovatna tamo energija i htijenje da ih bude što više. Tako da je to nešto što smo itekako ponosni i opet kažem, opet smo i ono da omogućimo ljudima koji jesu svoj završili životni radni vijek, ali opet mogu biti kreativni na neki način, mogu pomoći jedan drugomu i nastavimo i tu sa pomoćom nekad malo ljut na njih, da lijepo su kupljati, lijepo je pjevati, lijepo je slavi rođendane, ali moramo se malo krenuti i prema ovima koji su doma sami, koji nemaju prilike da dođu u klub, znači da pođemo prema njima, da ih obiđemo i na neki način da onaj dio, a to je Crveni križ, uvijek na broj jedan pomoć ljudima koji možemo. Znači, bez obzira ko smo i što smo. Da, i ta socijalna. Tako da imamo i tu, evo baš sam jučer bio s jednom gospođom, bila je s nama kod gradonačelnika, koja ima dvije starije gospođe, 89 i ne znam koliko, ona i dva put jedno obilazi. Što je najvažnije, ljudi kad dođu starije dobne skupine, znate što njima najviše treba? Da ih neko, neko sasluša. Društvo. Da imaju s kim je pričati. Tako. I kaže, to je najveći dio što odradim, a usput ako treba nešto u kući im pomognem, platim račune, donesem spenzu. I to je ono naša ideja da angažiramo upravo ove i Klub 65 i naše mlade. Da jednostavno pokušamo doći tim ljudima koji su sami, koji su prepušteni, nažalost, od svoje djece, od silnih obaveza, ne mogu ih obilaziti. Znači, na taj način Crveni križ, a to i jest jedan naš, znači svima onima kojima smo potrebiti. To je ono kao u susjedstvu, je li tako? Dakle, susjed bi uvijek trebao biti tako onaj koji je, prvi tako će... Tako je, a danas nema ni susjeda, nažalost, nema danas ni susjeda. Susjed se jednostavno otvori u svoje četiri zida, ako se svi manje zatvaraju u svoje probleme i vrtimo film što nas sutra čeka i trčimo za tima, jednostavno život pored nas prolazi.
ovo je za onako malo stati, udahnuti, jer nekako ljudi, čini mi se, pogotovo ponekad, oni koji još nisu došli u to pozno doba, ne razmišljaju da će doći to vrijeme i treba se radovati kada dođe do tog vremena, da ne ide, ne daj Bože, po nekom krivom redu. I da će u tom trenutku trebati netko. Tako je. Netko, što ste rekli, barem za popričati. Čini mi se da je to u stvari za popričati najviše. Sve će se, donijet će se i namirnice, sve će se podmiriti. Znači se. Ali s nekim popričati, nasmijati se. Ko ima vremena da sluša. Znači, neko ko ima vremena da vas sluša. I to je danas najveći problem. Što više roditelji imaju vremena za svoju djecu da ih slušaju, tako i sve drugo. A na tome, ako imate strpljenja i vremena, vi ste čudo napravili tim osobama. I one jedva i čekaju kad će svi ponovo pojaviti. I to njih drži na životu. Ta tri dana doće mi opet neko s kim će samo malo počakular, malo protres nekakve temice. Tako da, eto, kajma da taj klub 65+, i na njega smo izuzetno ponosni, radi izvanredno, voditeljica tamo njih stalno okuplja, otvari se nove sekcije ili, ne znam, likovne radionice, pa imate izradu nakita. Evo sad tamo kad dojete u klub 65, vidite. Sad ćemo reći u kojim prostorijama ste? To je prostor koji je nama grad dodijelio, svake godine nam se produžava ugovor. Prostor pored Privredne banke Zagreb, tamo zvali Solidarnosti, nije veliki prostor. Veliki je bio u početku, sad već premali. Tako da već tražimo nove prostore za njihove aktivnosti, aerobika, plesa, gdje zaista nevjerojatno koliko ti ljudi. I mi smo prestali zato što jednostavno i oni su shvatili da imaju negdje i dalje biti korisni, aktivni, iskaza svoje nekakve želje, nekakve svoje potrebe i tako. Bude li kombinacija mladi i klub 65+? Pa bude, mi sad, da bude iskren, kad dijelimo ove pakete pomoći iz Europske unije i naše, idemo, obilazimo te kuće po selima više dubrovačke općine i tu uvijek ide jedan iz kluba 65 i jedan od mladih. Tako da vide se da nije ovo tu što smo mi, da ima i drugih koji žive u nekakvim drugim uvjetima, koji su sami, baš sami, koje malo ko obilazi. Tako da neki način i ti mladi se senzibiliziraju, a i ovi stari, ipak drugačije, malo rečeno stari koji su završili. Nešto stariji. Nešto malo stariji. Tako da u biti povezujemo i to nam je bila ideja da upravo mladi uče od ovih malo starijih, a ovi stari da malo dobiju i one energije od tih mladih. To je to. Biće lijepo, čini mi se, i ove godine na zidinama susresti mlade sa oznakom Crvenog križa, pa i u gradu, dole spustili ste se i u grad, naravno i tu je prijeko potrebno, često je problem doći do grada, stvarno, već sada su gužve, a tako, što nas tek čeka. Naravno, i ta sigurnost na plažama, ja ih doduše ne posjećujem, ali neka oni budu tamo i neka stoje. Vidit ćete lijepo u majicama, spasilačka služba, bit će i zastava. Hoće li ove godine biti dodatnih edukacija ili je to ono što imamo za sada, taj kapacitet, dakle spasilačka? Gledajte, mi ove godine se moramo pohvaliti. Dobili smo jednog momka kojega smo zaposlili kao koordinatora spasilačke službe. Svake godine je bio problem dobiti onaj minimalni broj da bi se mogao držati tečaj za spasioce. Ove godine smo premašili debelo taj broj, tako da smo čak prešli i Spličane. Spličani, i sad smo došli, a to nešto ja uvijek kažem, sve što radimo, moramo raditi da budemo najbolji i da drugi od nas uče. Imamo se na koga osloniti i vidjeti kroz povijest kako su naši živjeli. I bili su mala državica, a bili su jedna od najmoćnijih državica na svijetu. Tako, i na taj način pokušavamo, znači, ta spasilačka služba, pokrićemo ove godine sve plaže, idemo i dalje, krenuli smo na otoke, Kalamotu smo prošle godine radili, ove godine ćemo proširiti se još prema Zatonu i prema Orašcu. Cilj nam je da u biti sve tamo gdje se ljudi kupaju, da imaju mogućnost da budu sigurni da će ih neko spasiti. Vodite računa, naravno, o njihovoj sigurnosti. Ovo bi još iskoristio priliku. Vi znate da smo i prošle godine spomenik otvorili gore da rijete neko, što je jedan od rijetkih slučaja u Hrvatskoj. Radimo na našoj, da bi ovih 140 godina negdje stavili u zapis, monografiju koja se priprema i koja bi trebala izaći
vjerojatno za sljedeću obljetnicu, znači sa 145 godina, gdje će biti od početka do dana današnjega što je sve Dubrovački Crveni križ radio. Znate da mi tamo imamo i beskućnike u suradnji s gradom. Mislim da ćemo riješiti taj problem, da ćemo dobiti zgradu. Tako je. Koje će se opremiti na najsuvremeniji način, gdje ćemo ako imati... Ako se ne varam, ispod mosta. Tako, ispod mosta, više željeznička zgrada, gdje bi smjestili one koji su zaslužni da budu, jer nisu tamo svi koji bi trebali biti. Zatim, možda ovako ekskluzivno, uspjeli smo, to još nije prošlo na vijeću, vjerojatno će proći na ovom sljedećem, dobili smo našu ulicu, ulica Hrvatskog Crvenog križa i na taj način. Hvala na ekskluzivi. Tako je da je to nešto na što smo izuzetno ponosni, Živko moj i ja, jer jednostavno shvatili smo, osim našeg grada, na neki način moramo ostaviti i trajne spomene nekomu ko će doći poslije nas da vidi da smo se zaista trudili i radili, ne samo na pomoći, nego i na neki način promociji da taj Crveni križ bude za vijeke vijekova negdje zapisan. Ja vam čestitam od srca, baš vam čestitam, ako je itko zaslužio, onda ste to vi i naravno organizacija predstavljate. Hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme, podijelili ga s nama, malo smo onako prošetali svim aktivnostima i svima onim što se događa u ovom tjednu obilježavanja. Vjerujem da će biti i dalje prilika za susrete. Suzi moja, ja moram reći moja, Suzi, jesi mi tako draga, hvala ti što si nas je sjetila. Jer smo već malo pomalo, imali smo prošli tjedan odbor i skupštinu, smo se malo osjetili da smo zaboravljeni. Ali nije nas to služilo, mi smo naučili da radimo, pa ako nas prepozna, zvaće nas, ako nas ne zove, nema veze, mi smo dovoljno sami sebi, ima neko ko nas prati, ko nas prepoznaje, tako zahvaljujem ti na ovom pozivu i nadam se da nas bar ti neće zaboraviti. Nikada. A ovo je dokaz da nisi. I hvala lijepo što ste bili gostom. Puno pozdrava gospodu Žiku, neka nam se rekupera što prije. I našoj ekipi što nam križu, Kati, Robert i... Ja se nadam da nas oni prate, ako ne mogu reprizu večeras pogledati. U miru lijepo. A jednom bi trebali ih, i nadam se da će biti prilike ugostiti svih. Zašto ne? Bićemo vaši gosti vrlo rado. Hvala lijepo. Ili vi dođete kod nas, kako hoćete. I to. Tamo, i to post. Hvala lijepo. Vaš, dragi naši gledatelji, vi svakako ostanite uz naš program. Mi smo se lijepo napričali, nasmijali, družili. Vjerujem da će biti tako i u nastavku Jutra u gradu, a sada kratki reklamni blok. Znate li što skrivaju vrata do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva vas na još jedne dane otvorenih vrata EU projekata od 9. do 19. svibnja. Pokucajte na njihova vrata i upoznajte ih. Pridružite im se u raznim aktivnostima i saznajte sve o projektima koji mijenjaju Hrvatsku nabolje. Ove godine ministarstvo je osiguralo i dodatna događanja u Rijeci, Osijeku, Zagrebu i Splitu. Za više informacija pogledajte www.strukturnifondovi.hr. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac u projekte koji svakodnevno mijenjaju sliku Hrvatske. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Posjetite strukturnifondovi.hr. Natura Vita Organic predstavlja proizvode koji su simbioza tradicionalnih znanja o ljekovitim svojstvima biljaka i moderne tehnologije. Gel od divljeg kestena za sve koji imaju probleme s lošom cirkulacijom u unutarnjim i vanjskim venama te hemeroidima. Carica papaja za jačanje imunološkog sustava u organizmu. Natural Slim čaj za mršavljenje pospješuje pravilno funkcioniranje cijelog probavnog sustava. Natura Vita Organic, Martićeva 67, Zagreb. Samo zabava na Dubrovačkoj televiziji. Right now on Close Up with the Hollywood Reporter. Can you imagine the pain they must be in not knowing where I am? What is going to happen to this guy? This is a terrible extension of me. Saznajte sve o Hollywoodu od ljudi koji poznaju sve njegove tajne. Hollywood izbliza. Are we done? No,
Now let's take a look at an inspirational story of Nikki Fame. Dr. Nandi ima odgovor na sve vaše zdravstvene tegobe. Stress for one person isn't stress for the other. My advice is to go within, to love yourself. Dr. Nandi. One of our males turned out to have a kind of skin tumor. Grupa veterinara u borbi za opstanak skoro nestalih životinskih vrsta. Svijet divljine. Michael Lomax and his fiancée Mandy Myers want to buy a house before they say I do. Kako kupiti kuću koja vam se sviđa i napokon pronaći dom iz snova. Really like it. Moj prvi dom. Think fast. Look at this man. Just what the gods ordered. We had wonderful sex. Kako pronaći pravoga muškarca i zadržati ga? Ponovno djevica. Zabavite se u svjetske top serije na Dubrovačkoj televiziji. O radu i funkcioniranju gradskog kotara Lapad i gradskog kotara Montovjerna, te izazovima i problemima s kojima se susreću, u točki gledišta govore predsjednici ovih gradskih kotareva Nikola Babić i Nikša Đerek. Točka gledišta u utorak od 20 sati na programu Dubrovačke televizije. Koja su temeljna prava radnika? Koliko učestalo, zašto i tko ih krši? Tko je potplaćen, a tko preplaćen? Imaju li sezonci pravo na smještaj? Povrijeđuju li se prava poslodavaca i koje je rješenje za krizu na tržištu radne snage? Saznajte u idućem izdanju emisije I to je život. Gosti su pravna zastupnica Saveza samostalnih sindikata Hrvatske Dolores Lujić, ugostitelj Marijan Lipanović i poduzetnica Slavica Grkeš. Ne daj Bog da ti Andrija Jark izveštava ispred vaše kuće. Petak u 20 sati intervju sam veliki Andrija Jarak. Pravo je vrijeme za zaviriti u ovu čarobnu, narančastu knjižicu koja se baš nekako uklapa u ovo moje jutrošnje zelenilo. A čak i recept. Nekako red slatkog, red slanog. Jučer su bile prikle moje mame, a danas je nešto moje prijateljice Maristele. I baš je takav talijanski zvuk, rotolo di spinaci, dakle jedan lijepi zamotuljak od špinata, ali ima tu još nešto. Kao i uvijek, 356031 je otvoren broj telefona koji možete pozivati. Nadam se da ćete se odvažiti i nazvati. Dakle, što vam je potrebno za ovaj smotuljak od špinata, kako bih ja to slobodno prevela? Treba vam, kažu Talijani, pasta s folja. To vam je u stvari lisnato tijesto. Lijepo imate i gotovo ako ste vične domaćice ili domaćini pa pravite. Svaka čast. Međutim, mislim da za ovaj brzi recept uistinu vam ne treba toliko puno vremena potrošiti i raditi. Iako je domaće, uvijek domaće. Slažem se i s time. Dakle, ili kupovno ili domaće treba vam lisnato tijesto i to jedan onako, recimo, kvadrat u pola, dakle, trebaju mi i očali, naravno, pola kilograma skuhanog špinata koji okrenete na maslu. Jednostavno, baš okrenete na maslu i ako ćete dodati malo ulja, u to dodate par pica česna, dakle, ne narezano, nego samo par pica da taj špinat malo dobije šuga, da se onako taj miris protka, a onda maknete česan, ne stavljate ga dalje u jelo. Dakle, nakon što ste pola kila skuhanog špinata okrenuli na maslu, dodali par pica česna i malo mlijeka, da se to sve nekako lijepo sjedini, dobro to ohladite. I onda u to dodate jedno do dva jaja. Već ćete sami procijeniti kakav vam se pravi smjesa.
Vrlo jednostavno je dalje. Dakle, ovo su jako brzi recepti. Razvaljali ste listnato tijesto, stavili ste red špinata i to ne preko cijeloga, već uistinu samo jedan red, onako malo šire, nekih 10 centimetara. Na to ste stavili onaj dodatak, dakle tanke listiće šunke, a onda onaj topivi sir i lijepo sve zamotate i stavite peći. Naravno, možete premazati žumancem pa će onako biti fina, fina gore korica i jako kratko se peče. Temperatura otprilike, moj špaher koji malo što bi se reklo zafrkava, otprilike 150. Vjerujem da oni koji funkcioniraju dobro oko 170, maksimalno 175 stupnjeva. I sami ćete vidjeti po boji kad je gotovo. Jako je ukusno, jako brzo gotovo, a nešto drugačije. Dakle, treba vam listnato tijesto, pola kila špinata, malo masla, naravno začina, treba li vam govoriti da treba sol i papra i što volite staviti, to vam nisam niti rekla. Zatim treba vam 1 do 2 jaja, šunka i topivi sir. Brzo gotovo, za svaku prigodu, ako vam netko dolazi, ako jednostavno želite jedan brzi, lagani ručak ili večeru, za čas je gotovo. Nadam se da će vam poslužiti i ova ričeta iz moje male narančaste knjižice, a ono što sada slijedi u programu Jutra u gradu na Dubrovačkoj televiziji je svakako pjesma jutra. I sada ponovno slušamo Petra Graša uz onu neizostavnu pomoć barda hrvatske šansone našeg dragog Arsena Dedića i pjesma Sad te se samo rijetko sjetim. Uvijek tako počinje polja cvatu. Čuvaj tamne bisere na svom vratu. Prva si rekla ti, s tobom ću stajati i kada bogovi dignu glas. Prva si rekla ti, to mora trajati, jednom davno smo imali nas. Sad te se samo rijetko sjetim, prolaze dani, vrijeme leti, kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo rijetko sjetim, gdje li si zimi, gdje si ljeti, već je hladno, ruke mi zgri. Uvijek sve završava bliže bolu, mrvice od ljubavi na tvom stolu. Jednom si rekla ti, s Bogom oprosti mi, i sve je nestalo ko za čas. Jednom si rekla ti, ne znam se kajati, jednom davno smo imali nas. Sad te se samo rijetko sjedi, prolaze dani, vrijeme leti, kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo rijetko sjeti, gdje li si zimi, gdje si ljeti, već je hladno, ruke mi zgri. Već je hladno, moje slabe ruke zgri. Thank you.
se dan i vrijeme leti, kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo rijetko sjetim, je li si zimi, gdje si ljeti, već je hladno, ruke mi zgri. Već je hladno, ruke mi zgri. Uvijek sve završava bliže bolu. A što vam donosi program Dubrovačke televizije danas u utorak 14. svibnja 2019. Naravno, nakon što se mi pozdravimo negdje oko 11 sati, doktor Nandi i njegovi savjeti, nešto što ste već prepoznali i zavoljeli. Sažetak dnevnih događaja u vijestima točno u podne i po, nakon čega odlazimo učiniti prijeko potreban džir Stradunom uz naravno glazbenu panoramu. Izdvojit ćemo u 16 sati reprizu sportskog magazina Time Out, koji se inače emitira ponedjeljkom od 20 sati i kojeg uređuje i vodi kolega Davor Lopin. Nakon toga također svakako budite uz središnju informativnu emisiju Dnevnik, koja je na programu Dubrovačke televizije kao i svakog dana od ponedjeljka do subote, točno u 18 sati. Emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun pogledajte nakon Dnevnika od 18.30, a od 20 sati budite uz emisiju društveno-politički talk show Točka gledišta, koju uređuje i vodi kolegica Marija Njavro. Večeras se govori o radu i funkcioniranju gradskih kotareva. Gosti su Nikola Babić i Nikša Đerek. Naravno, otvoreni su i telefoni i večeras 356031 možete pozivati. Dnevnik na znakovnom jeziku od 21 sat, dakle središnja informativna emisija Dubrovačke televizije na znakovnom jeziku. Razotkriveni je serijal emisija, dakle o razotkrivanju zločina, koja je na programu od 22 sata i 30 minuta. A ako ste nekim čudom propustili ovo izdanje Jutra u gradu, našeg mozaičnog programa koje je u tijeku, tada ga pogledajte večeras od 23 sata i 30 minuta. Dakle, sve se stigne na vrijeme pogledati ako ste slučajno sada bili nekako smeteni, ometeni od raznih obveza. Ja se nekako nadam da ste i dalje uz naš program. Ostanite uz nas, nakratko ćemo zaviriti u marketinški blok, a onda se vraćamo ponovno u studio i pridružit će mi se vrlo dragi i zanimljivi gosti. Stoga ostanite uz Dubrovačku televiziju. Posjetite salon interijera Kambi u robnoj kući Minčeta. Keramika, sanitarije, kupaonski namještaj, sobna vrata, parket, laminati, vinili, te sve što vam treba da biste vaš životni prostor učinili jedinstvenim i ugodnim, nalazi se u salonu interijera Kambi u Minčeti. Sve informacije pronađite na našoj Facebook ili web stranici. Salon interijera Kambi. Kada bi mogli birati povlasticu koju želite imati, to sigurno ne bi bila ova. Želiš li se mijenjati za mjesto?
dalje najpovoljniji u gradu. Plavi taksi Dubrovnik. Drago što te vidim. Moram ti nešto pokazati. Stižu kavice. Izvolite. Pogledaj što mi je stiglo prije nekoliko dana. To je neki poziv. Program ranog otkrivanja raka dojke. Svakako odi kad dobiješ poziv. Naravno da ću otići. Čim ga dobijem. Odvojite vrijeme za sebe i svoje zdravlje. Odlazak na redovite mamografske preglede spašava život. Prve nekretnine, podizanje kredita, komplikacije s dozvolama i neispravnom gradnjom. Pronalaženje kuće i stana po svojoj mjeri nije lako. Pogotovo ako je to prva nekretnina koju ste ikad kupili. Doznajte što američko tržište nekretnina nudi, te s kakvim se sve preprekama susreću neiskusni kupci. Moj prvi dom. Dr. Nandi. On je Dr. Nandi, ugledni liječnik. Svoju je emisiju posvetio poučavanju o zdravlju. Muče li vas zdravstvene tegobe? Zanima vas što ih uzrokuje i kako ih se riješiti? Poslušajte savjete uglednih stručnjaka i saznajte sve što vas je oduvijek zanimalo o zdravlju. Dr. Nandi. Razotkriveni. Nikad razjašnjene smrti. Financijske malverzacije. Zakulisne igre. Donosimo intrige koje su potresle svijet bogatih i slavnih. Mnogo škakljivih tema nas otkriva Deborah Norville u novom zanimljivom serijalu Razotkrivani. Ponovo djevica. Nakon što zaključi da je imala previše ljubavnih veza, 34-godišnja Jenna odluči promijeniti svoj život. Oca će biti u celibatu. Ohrabrenje pronalazi u pisanju svog bloga o ljubavnim zgodama i nezgodama. Jedan je problem, međutim, simpatija prema njezinom zgodnom susjedu. Opustite se i nasmite uz ovu romantičnu komediju. Ponovo djevica. Razotkrivani. Nikad razjašnjene smrti. Financijske malverzacije. Zakulisne igre. Donosimo intrige koje su potresle svijet bogatih i slavnih. Mnogo škakljivih tema nas otkriva Deborah Norville u novom zanimljivom serijalu Razotkrivani. Jutro u gradu i dalje uz vas, Dubrovačka televizija također, jedno bez drugoga ne može. Naravno, nastavljamo u malo onako, možemo reći, obrazovnom smjeru u studiju Dubrovačke televizije u programu Jutro u gradu. Drago mi je pozdraviti ravnateljicu gimnazije Dubrovnik, Katarinu Tolje. Dobro jutro vam, dobrodošli. Dobro jutro, pozdravljam sve gledatelje. I naravno jednog onako predstavnika, čini mi se, aktualnog trenutka, maturanta gimnazije Dubrovnik, Karla Krilenovića. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Kako si nam ti? Jako dobro i naspavano. Ovo je rijetkost za čuti. Jer to znači da još nije krenulo ludilo oko mature, pa ne učiš, ne gubiš cijele noći ili si dobro organiziran mladi čovjek? Dobro sam organiziran mladi čovjek, eto. Znači da ste dobro odabrali za dođe. Da. Krećemo ovako od početka. Negdje krajem, čini mi se, travnja, jedno od inih gostovanja ili susreta, putovanja, ponovno je gimnazija bila preko granica Lijepe naše. Naši učenici su pošli do Londona, ako se ne varam. Nije to prvi put. Nije prvi put, znači ovo je već 6. godina da gimnazija provodi taj studijsko-edukativni program. Upoznajmo London i Veliku Britaniju, tako da smo 24. travnja otputovali na 6-dnevno putovanje. Proveli smo tamo 5 punih dana u bogatom programu.
Kroz taj program je prošlo zadnjih 5-6 godina oko 500 učenika gimnazije Dubrovnik i to su manje više svi bili učenici prvih razreda. Koliko ih pođava, koliko ih je sada bilo, koja je to brojka učenika? Pa sad ih je zajedno sa profesorima bilo skoro 70. A profesora koliko, oprostite? 4 profesora i 66 učenika. Trebalo se dobro organizirati, dakle prvi razredi gimnazije. Prvi razredi i odlični učenici trećih razreda, znači učenici koji su... Oni dođu ko mali onako vama pomagači, čini mi se. Pa to je njima kao jedna nagrada, jer su sve godine prošle sa odličnim uspjehom. Krasno. 5-0, tako da onda po tom ključu... Vidim da imamo jako lijepu onaj mladost, stvarno. Mislim, to 5-0 zvuči. Nadam se da je i životno učenje uz to uporedo. Naravno, London, Velika Britanija, ogroman grad. Dakle, koliko je tu milijuna stanovnika? I Karlo, ti si bio jednom prigodom. Bio sam. Prošle godine. Dakle, ti si bio jedan od tih koji su bili kao pazitelji i pomagači. Pa, treći. Da. Jesi uspio pomoći ili jer bio je jedan nestašni osmijeh kad sam tako to nekako formulirala. Pa ja bih rekao da sam bio od neke pomoći, barem u hotelu dok smo bili, tako da eto. A dobro, drago mi je to. Kako je tebe se dojmio, evo ti možeš iz prve ruke reći, dakle ogroman je grad, milijunski grad, dakle jednu Hrvatsku puta dva možemo nekako smjestiti u njega, da. I sad iz jednog grada, jedino koji se može tako nazvati, doći u pod svjetla pozornice, čini mi se. Pa, bilo je veoma ugodno iskustvo, bez obzira što je toliko velik grad. Organizacija je bila odlična i svaki dan smo radili nešto novo. Jeli, u Londonu se ima puno toga za vidjeti i nije bilo nimalo dosadno. Eto. Što se tebe najviše dojmilo? Gdje da počnem? Od početka probaj. Pa evo, iskreno, najbolje mi je osjećanje ostao Fantom u operi, predstava, bila je fenomenalna. Ljubomorna sam. Ali stvarno odlična je predstava, ostao sam bez riječi nakon toga i to će mi zauvijek biti jedna od boljih iskustava u životu. Je to tvoj prvi susret s operom? Uopće, ili jest, si... Jest, i drago mi je da mi je to prvi put bio. Negdje sam čula da operu ili zavoliš kada je prvi put vidiš, ili je jednostavno ne možeš akceptirati kao takvu i nikada je ne zavoliš. Da. Dakle, ti si, čini mi se da si imao u stvari pravu tu inicijaciju, prvu Fantom. Osim tog divnog dijela, jeste li nešto možda predstavili, jeste li imali kakve susrete sa kolegama, možemo slobodno reći, u Velikoj Britaniji? Da, prošle godine smo posjetili London Oratory School, znači to je njihova i osnovna i srednja škola, oni su nas ugostili, proveli su nas kroz školu i pripremili su jedan kraći program za nas. Mi smo isto tako pripremili za njih program u kojem je Karlo glumio Malečak u led dubrovačkih velikana. To je poznat... To je bio Bošković i Držić, ili tako? Tako je. Bravo. I malo smo se upoznali sa engleskim školskim sistemom koji je možda malo drugačiji nego naš. Što je ono po čemu ste možda, što ste spoznali da je baš ključna razlika? Ima nešto što bi baš onako izdvojili da... Pa imaju puno manje predmeta nego mi. Uh-huh. Dakle, njima, oni u godini u kojoj navršavaju 5 godina, tad moraju krenuti u školu. Ta prva godina se zove reception year. Iza toga je manje više sve slično kao kod nas. Znači, 8 godina, to jest 9 osnovnog školskog obrazovanja i 4 srednjoškolskog, s tim da njima srednja škola u biti počinje sa 11 godina, jer tad moraju polagati nešto kao mala matura i onda završavaju sa 16 jednim ispitom kao što je kod nas državna matura i sljedeće 2 godine se pripremaju za fakultet. Oni koji ne žele također moraju nastaviti obrazovanje, ali nisu obavezni ići u školu, onda ih se priprema možda za neka strukovna obrazovanja. Djeluje mi malo nestvarno, manje predmeta ili drastično manje predmeta ili... Pa recimo u prva dva razreda imaju samo engleski, matematiku i to je to. Naglasak je na čitanje, pisanje engleskog jezika.
a onda kasnije imaju drastično manje, znači imaju engleski, matematiku, imaju nešto što se zove science, znači ne postoji kemija, biologija, fizika odvojeno. Nego nešto što objedinjuje, možemo slobodno reći to. Imaju tjelesni, imaju glazbeni, imaju likovnu umjetnost, imaju informatiku, znači to su ti neki glavni predmeti, s tim da oni nauče, recimo iz povijesti, geografije imaju i to, ali u biti uče samo neke najvažnije stvari, nauče detaljno. Karla, vi ste onda došli tamo, jedna pogled na tvoje lice sve mi govori, apsolutno, ali čini mi se kao da ste došli tamo već sa završenim fakultetima, obzirom na kompleksnost onog našeg obrazovnog sustava i svega onoga što znam, pogotovo gimnazija, ja mislim da imate jako puno predmeta, bilo ih je i u moje vrijeme, a kamoli ne danas, kad su se još nadogradili ovi neki novi, da nazovimo, predmeti. Kako ti gledaš iz tvoje perspektive? Pa evo, iskreno, ovo sad prvi put čujem, nisam, nije baš bio u potpunosti upoznat tamo s njihovim školskim sistemom. Dakle, ti si bio ono za hotelsko čuvanje, nisi ovdje bio kompletno dobro, ovdje je da zapamtila. Ali, uglavnom, evo, da, to je jako puno, puno manje predmeta nego što ih mi imamo. Ne znam što da kažem osim toga. Mislim, mi u gimnaziji imamo... Jesi li upoznao svoje kolege u Velikoj Britaniji? Osjetili se da imali kakvog sraza, mislim... Pa, ne bih rekao baš. Mislim, dobro smo komunicirali međusobno. Naučili su engleski jezik. Da, eto, barem nešto. Odlično. Nije bilo nikakve barijere, tako da sasvim smo u redu mogli pričati, a dobro, neki se čine malo, jeli? Ipak moraš. Ipak. Ali ima iznimaka, tako mi da... Mi nose uniforme, to je bitna razlika. Mi smo imali kuće, dobro, mislim, bitna razlika. Eto, čisto, nekad bih poželjela kad vidim Marke i Markica, a to je tema za neku drugu prigodu i emisiju. Međutim, ono što volimo često reći, naše obrazovanje je jako široko i volimo se pohvaliti u stvari time. Neobično nam je da netko iz nekog drugog dijela svijeta ne zna gdje je Hrvatska, ne zna gdje je Dubrovnik, ne zna povijest, ne zna ko smo, kako smo, što smo. Dok smo mi upoznati sa jako, jako puno materije, mogli bismo reći. Kakav je slučaj, možda jesi li razgovarao sa kolegama, jesu li upoznati sa povijesću, zemljopisom, znaju li, imali to široko osnovno znanje? Pa nisam baš imao priliku toliko puno s njima razgovarati. Dosta smo bili zauzeti, moj kolega i ja, iz razreda sa našom predstavom i sa razgledavanjem. Tako da nisam baš stigao previše popričati s njima, pa ne mogu baš u potpunosti odgovoriti na to. Evo, to me vodi računa, obzirom da sada imaš i ovaj dodatni onaj podatak koliko malo predmeta imaju. Da. Mene živo zanima u stvari koliko su educirani ti mladi ljudi u svijetu. Zanimljivo je to da različiti su, dakle, sistemi. Mi nastojimo što više ponuditi mladima, vjerujem, i gimnazija, uz ne samo onaj obvezatan program, nego je tu jako puno, vjerujem, i dodatnih širenja vidika. Da. Pretpostavljam. Pa mislim, njihova sveučilišta su u biti, kad ih završiš, jedna od top 10 u svijetu. Pogotovo London, on ima 4 sveučilišta. Tako da su oni očito dobro pripremljeni, bez obzira na... To što djeluje... Što djeluje da nemaju pojma o ničemu. Ali oni imaju itekako pojma o svemu. I naglasila bi tu terensku nastavu. Dakle, znači, ta škola nova za život u kojoj ćemo svi biti od 9. mjeseca, naglašava strategiju učenja, znači strategiju pisanja, strategiju čitanja, strategiju pamćenja i rješavanja problema. I tu se uključuju sva čula, a u biti ti kada otputuješ, još više si uronjen u sve to i to je najbolji način za učenje. Sada je vam je jedno vrijeme, onako čini mi se, počinje turbulentno, pogotovo za ove naše maturante koji se pripremaju za onaj ispit zrelosti, mogli bismo reći. Državna matura, opet se ja vraćam u moje vrijeme, ali bilo je drugačije. Međutim, matura je uvijek bila. Uvijek je bila. Kako se ti pripremaš, na koji način? Jesu li bili kakvi preliminarni, probni ispiti da vidite gdje ste, što možete očekivati? Pa mi u našoj školi, znam barem za svoj razred, nas profesori prilično dobro pripremaju. Zato mi ponekad na satu, recimo fizike ili kemije, radimo državnu maturu, što je jako dobro i to mi se jako sviđa,
Ali osim toga, mi u školi imamo pripreme organizirane iz fizike i matematike i hrvatskog. I to još je li dodatno pomaže tom nekom nauku i pripremi. A pogotovo moram istaknuti svoje zadovoljstvo sa fizikom i s tim pripremama. To moram priznati, jako mi je puno pomoglo. Dobro. Tako da, eto. A osim toga, pripremam se i sam, a ima i dosta ovih, recimo, algebra u gradu, isto priprema učenike, ima i trinom u Zagrebu, međutim, na to nisam jeli prisustvovao. Dobro, u svakom slučaju, znaš što te čeka? Kada je točno matura ove godine? Pa počinje 3. lipnja do 28. lipnja. Kako je do sad bila situacija sa dubrovačkim maturantima? Kako smo na državnoj maturi kotirali? Obično se naprave ta istraživanja pa vidimo hrvatski matematika je uvijek nekako ono, držne da i osmijeh na Karlovom licu sve govori. A da, teško na nivou Hrvatske napraviti recimo koliko istraživanje ste samo za gimnaziju Dubrovnika. Pa ja sam zadovoljna. Prvenstveno zbog toga što su svi naši učenici upisali fakultete koje žele, znači prvi izbor koji im je bio. Većina ih se upisala, znači najveći broj na Pravni fakultet u Zagrebu, zatim na Stomatološki fakultet, na geodeziju, na građevinarstvo, na medicinu. Ih se prošle godine 5 učenika gimnazije Dubrovnik upisalo u Zagrebu. Tako da, što se toga tiče, stvarno sam zadovoljna. Malo jest matematika pokazatelj loš što se tiče rezultata državne mature, ali opet mislim da to isto nije baš presudno za upisivanje na fakultetu. To jest 1/3 svega onoga što određeni fakulteti traže. Oni imaju prijemne ispite i tako. Još samo da nam se ti mladi ljudi, kada završe, naravno, vrate u grad, pa da se imamo na koga osloniti, to je opet jedna druga priča, ali o tome ćemo nakon kratkog odmora, nakon pauze. Samo bih voljela čuti tvoji planovi za dalje. Kako ćeš ti? Moj prvi izbor, ja bih jako volio upasti na PMF kemiju, volio bih se time baviti. A što se tiče glume, aha, to te čekam. time se također želim baviti, barem amaterski, dok sam u Zagrebu, u velikom gradu. Želim naći neku družinu i želim glumiti. Jednostavno, to mi je druga ljubav. Divno. Nemoj od toga odustati. Obzirom da si na početku nekako dao naslutiti da si dobar organizator svoga vremena, očito je da ćeš i dalje to uspijevati i moći i kad pođeš u Zagreb. Nemoj odustati ni od prvog ovog usmjerenja. Znaš kako bi rekli roditelji, daj ti nešto konkretno, opipljivo, a ovo... tako je bilo i meni, ja sam u glazbi, ali daj nešto konkretno, a zašto se možeš uhvatiti. Svima nam je tako. Nakratko ćemo se, ako se slažete, odmoriti i vraćamo se ubrzo. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Vraćamo se ubrzo. Znate li što skrivaju vrata do vas? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva vas na još jedne dane otvorenih vrata EU projekata od 9. do 19. svibnja. Pokucajte na njihova vrata i upoznajte ih. Pridružite im se u raznim aktivnostima i saznajte sve o projektima koji mijenjaju Hrvatsku nabolje. Ove godine ministarstvo je osiguralo i dodatna događanja u Rijeci, Osijeku, Zagrebu i Splitu. Za više informacija pogledajte www.strukturnifondovi.hr. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije usmjerava EU novac u projekte koji svakodnevno mijenjaju sliku Hrvatske. Uvjerite se i vi kako EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Posjetite strukturnifondovi.hr. Razotkrivani. Nikad razjašnjene smrti. Financijske malverzacije, zakulisne igre. Donosimo intrige koje su potresle svijet bogatih i slavnih. Mnogo škakljivih tema nas otkriva Deborah Norville u novom zanimljivom serijalu Razotkrivani. Ponovo djevica. Nakon što zaključi da je imala previše ljubavnih veza, 34-godišnja Jenna odluči promijeniti svoj život. Oca će biti u celibatu. Ohrabrenje pronalazi u pisanju svog bloga o ljubavnim zgodama i nezgodama. Jedini je problem, međutim, simpatija prema njezinom zgodnom susjedu. Opustite se i nasmite uz ovu romantičnu komediju.
ponovo Djevica. Hollywood iz bliza. Često viđena lica sa crvenog tepiha. Glumci, glumice, redatelji, komičari. Za okruglim stolom otkrivaju zanimljive detalje iz svoje karijere i života. Poslušajte zgode i nezgode sa snimanja najnovijih filmova, te saznajte što se događa iza kulisa hollywoodskih hitova. Hollywood iz bliza. FBI, potjera. Kada u malenom gradu netko ubije samohranu majku, dječatić na putu iz škole nestane ili se zaredaju okrutna silovanja u mirnoj četvrti. Važno je čim prije uhvatiti zločinca. Međutim, kad mjesna policija ne uspije riješiti slučaj, u pomoć poziva FBI, najbolju američku agenciju za provođenje zakona. I potjera počinje. FBI, potjera. Ne daj Bog da ti Andrija Jarki izveštava ispre vaše kuće. Petak u 20 sati intervju sam veliki Andrija Jarak. Koja su temeljna prava radnika? Koliko učestalo, zašto i tko ih krši? Tko je potplaćen, a tko preplaćen? Imaju li sezonci pravo na smještaj? Povrijeđuju li se prava poslodavaca i koje je rješenje za krizu na tržištu radne snage? Saznajte u idućem izdanju emisije I to je život. Gosti su pravna zastupnica Saveza samostalnih sindikata Hrvatske Dolores Lujić, ugostitelj Marijan Lipanović i poduzetnica Slavica Grkeš. O radu i funkcioniranju gradskog kotara Lapad i gradskog kotara Montovjerna te izazovima i problemima s kojima se susreću u točki gledišta govore predsjednici ovih gradskih kotareva Nikola Babić i Nikša Đerek. Točka gledišta u utorak od 20 sati na programu Dubrovačke televizije. Pripremite se za vikend i budite svakog petka od 20.30 uz program Dubrovačke televizije. Ne propustite glazbeni show Culture Club. Ovog proljeća samo zabava na Dubrovačkoj televiziji. Right now on Close Up with the Hollywood Reporter. Can you imagine the pain they must be in not knowing where I am? What is going to happen to this guy? This is a terrible extension of me. Saznajte sve o Hollywoodu od ljudi koji poznaju sve njegove tajne. Hollywood iz bliza. Are we done? Now let's take a look at an inspirational story of Mickey Finn. Dr. Nandi ima odgovor na sve vaše zdravstvene tegobe. That stress for one person isn't stress for the other. My advice is to go within, to love yourself. Dr. Nandi. One of our males turned out to have a kind of skin tumor. Grupa veterinara u borbi za opstanak skoro nestalih životinskih vrsta. Svijet divljine. Michael Lomax and his fiancée, Mandy Myers, want to buy a house before they say I do. Kako kupiti kuću koja vam se sviđa i napokon pronaći dom iz snova. Really like it. Moj prvi dom. Think fast. I mean, look at this man. Just what the gods ordered. We had wonderful sex. Kako pronaći pravoga muškarca i zadržati ga. Ponovno Djevica. Zabavite se u svjetske top serije na Dubrovačkoj televiziji. Jutro u gradu Dubrovačke televizije i dalje uz vas. S nama u studiju samim time i s vama ravnateljica gimnazije Dubrovnik Katarina Tolja i Karlo Krilanović, maturant, dakle, gimnazije Dubrovnika, ali ujedno čini mi se jedan poklisar Dubrovačke baštine, jer ti kad krenete na ta vaša putovanja, što studijska, edukativna, onda nastojite i predstaviti ono čime se stvarno možemo dičiti, a to je naša baština, pa naša divna kultura. Na koji način ste se pripremali ti i tvoj kolega?
Pa nas je pripremala naša profesorica iz Hrvatskog i jako nas je dobro pripremila. Ona nas jako često zove na probe i mi se odazovemo jer volimo mi, voli i ona, pa zašto ne? Reakcije kakve su bile? Kako su vas primili? Dakle, bili ste u Londonu, ali bili ste i u srcu Europe, u Europskom parlamentu. Pa primili su nas, ja bih rekao, jako dobro, odlično. Jesu li prepoznali? Pa, nisu odmah, većina nije. Kasnije, kada smo se malo upustili u razgovor, pa smo im dali malo detalja, rekli smo im sve što smo, odakle smo, što smo glumili, i onda im je bilo jasno i svidjelo im se. Karlo, ima li jedan djelić koji bi mi mogao sada na ono ad hoc reći? Ad hoc? Bez moje kolege je stvarno teško, ali evo. Koji dio? Samo moram vam reći, davno je to bilo, malo sam teksta izgubio. Potpuno uvažavamo, sve razumijemo, ali evo, sitnicu. Recimo... Koncentracija. Koncentracija je velika, međutim ništa mi ne pada na pamet. A s obzirom da to često na engleskom glumimo, malo mi je teže prevest. Pa reci na engleskom, mislim ja ti ono... može. Pa može. Good day to you, dear sir. I see you're watching the sky. Oh, I'm watching to see whether it's going to rain. Rain? Oh, I'm sure it's not going to. One can never be too sure. I can feel it in my bones. I tako dalje, i tako bliže. Feel it in my fingers, feel it in my bones. Odlično, zetito. Kiše nam dolaze i osjećamo ih i u kostima i svugdje. Jako dobro. Baš ti hvala na ovome. Od srca si me i ne smio, ali jako dobro to zvuči, moram priznati. Pa eto, dobro su mi to uvježbali s našom profesoricom. Nemoj se ostaviti glume, molim te. Obećaj. Obećaj, me. Matura se bliži, vjerujem da ćeš raditi jako puno, ali evo, ako nam ravnateljica dozvoli, ja bi se još trenutno tak na njemu zadržala i rekla ono što ste mi prišapnuli, na nečemu se jako lijepo me radi, a radio je, već sam vam i rekla, moja velika ljubav, uvijek bila i ostala, pa što se to priprema u suradnji sa jednim, možemo slobodno već reći, velikanom našeg glumišta, pa, mlađe generacije. Mlađe generacije, pa evo, mi smo pozvani u Zagreb na tu jednu radiodramu. Rečeno nam je da ćemo raditi novelu od Stanca i mi, naša prvotna reakcija je bila odlično, još uvijek je. I kad smo pošli tamo u taj studio, zadržali smo se čak prilično dugo, ali bilo je zabavno, tako da je praktički prošlo evo ovako, u treptaj oka, jeli. I pripremili smo tu novelu od Stanca, oni montiraju audio i trebalo bi to biti gotovo, ja mislim, uskoro. Nisam baš u potpunosti siguran, ali eto. Nemoj propustiti, obavijestiti nas, voljeli bismo nekako to čuti, znati, spoznati kako je prošlo, kakve su reakcije. Zanimljivo je i hvale vrijedno na kraju krajeva. No, da, evo što Karlo nije rekao, znači mi u suradnji sa Osnovnom školom Reče Radić iz Zagreba radimo taj projekt Radio Drame Novela od Stanca zajedno sa Franom Maškovićem, velikanom našeg glumišta, mlađe generacije. Ja rekao velikana, ali da. Ne reče ovo ime. I redateljica je Stefan Jemnicki, tako da su prije 2 tjedna bili u Zagrebu i snimili su Radio Dramu. Sad samo čekam montažu pa će biti promocija. Jako lijepo. Zajedno sa Domom Marin Držić. Lijepi projekti, hvale vrijedno stvarno naše gimnazije Dubrovnik. Nama je vrijeme već nekako isteklo, ali ne mogu propustiti reći da organizirate nekako kontinuirano što Erasmus su tu u projekti, dakle posjećuju vas iz Slovenije, iz Italije, uzvratni su posjeti, upoznavate se, dakle jedno lijepo socijalno ono pravo druženje, ali i ujedno da se vidi kako se radi, da se upoznaje kultura i s jedne i s druge strane. Također, vratili ste se bili u klub sa jednom od učenica bivših, je li tako? A tako sada djelatnicom Europskog vijeća. Europskog vijeća, tako je Katarina Ljubimir, voditeljica prevoditeljskog odjela u Vijeću Europe je nas posjetila i održala jedno zanimljivo predavanje pod nazivom Povratak u škole, to je inicijativa Vijeća Europe.
da omogući djelatnicima Europske unije da se vrate u klupe, u škole u koje su nekad išli i progovore o načinu života u Europskoj uniji, mogućnosti karijere, stažiranja i tako. Tako da je bilo vrlo zanimljivo. Ali malo veće, možemo reći, pozornosti da se stavi uopće na znanje o Europskoj uniji, o svem onome, jer nekako čini, stekli smo dojam svi da je ono poprilično malo, da ga treba proširiti i malo dublje zaći u tu temu, naravno. Tako je, nažalost imamo samo politiku i gospodarstvo, nastavni predmet gdje se možda odva par sati za Europsku uniju. A ipak smo članice Europske unije, trebali bismo znati nešto malo više. Da. I za kraj ćemo ostaviti ono možda najljepše ruže ili ne znam što je već u vrtu, dakle izbor za najljepše vrt, još jedna tradicija vaše škole. Pa prošle godine smo se prvi put prijavili. Druga godina, tradicija tako već. Je. I dobili smo nagradu za najljepši vrt za početnika. Ove godine smo se ponovo prijavili i povjerenstvo kad je došlo je stvarno bilo oduševljeno, jer nam vrt je stvarno na zavidnoj razini. Izgleda tako, mada je to samo mali dio vrta, znači njegova zapadna strana, koju smo uspjeli nekako s pomoć turističke zajednice i vrtlara urediti, a naravno naših učenika i nastavnika, profesor Civile Dender i Tamara Spajić. Čak smo kontaktirali sveučilište u Dubrovniku i predstojnicu Zavoda za mediteranske kulture da nam pomogne kako bi zamijenili palme koje smo nažalost morali ukloniti. Palmina pipa je napravila veliki problem. Da. Tako da radimo i na tom dijelu, na ekologiji, na zaštiti okoliša. Osvješteni u svakom pogledu. Mi smo uistinu došli do samoga kraja. Ovo je uistinu moglo trajati sat vremena, kako smo rekli preliminarno. Ja ću za kraj čestitati na odličnom uspjehu. Ne smijem to propustiti, reći na Lidranu. Hvala. Itaka. Prvo mjesto i što nam slijedi? Što ćemo dalje? To je iznenađenje. On je maturant. Ti si sa svojom Itakom zaključio na najbolji mogući način, čini mi se. Da. Čestitke uistinu od srca za sve. Puno uspjeha na maturi i tebi i tvojim kolegicama i kolegama, naravno svim maturantima, ne samo gimnazije, nego općenito, je li tako? I naravno vama čestitke na radu sa ovim mladim ljudima, koliko možemo vidjeti, uspjeh nije izostao. Oni stvarno odlaze u svijet sa dobrim znanjem, vraćaju se i vratite se sa još boljim. Tako je. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala lijepa. A mi idemo na kratak predah, a onda trčimo do našeg letećeg reportera Emersona. Zaštitimo našu djecu. Vodite vlastito imanje i posao želite podići za stepenicu više? Od sada rastite lakše uz jamstva Ministarstva poljoprivrede i HAMAG Bicroa. Jamstva pokrivaju i do 80% glavnice kredita. Na obrtna sredstva možete potrošiti i do 30%, a sve uz otplatu do 15 godina u vašoj banci. Srežite brige i gradite budućnost uz jamstva za ruralni razvoj. Sufinancira Europska unija. Posjetite salon interijera Kambi u robnoj kući Minđeta. Keramika, sanitarije, kupaonski namještaj, sobna vrata, parket, laminati, vinili, te sve što vam treba da biste vaš životni prostor učinili jedinstvenim i ugodnim, nalazi se u salonu interijera Kambi u Minčeti. Sve informacije pronađite na našoj Facebook ili web stranici. Salon interijera Kambi.
izdvajati povlasticu koju želite imati, to sigurno ne bi bila ova. Želiš li se mijenjati za mjesto? I dalje najpovoljniji u gradu. Plavi taksi Dubrovnik. Hitamo brzo do Emersona koji se nalazi u jednom jako zanimljivom prostoru. Obično ono što držiš u ruci u jednom drugom obliku žene ne vole. Samo da znaš. Vaga nam je nešto što ne volimo. A žena ne voli, ali ima jedan čovjek koji je jedini u Dubrovniku ko bavi sa vage. Pogledaj, ja držim najtočna vaga na svijetu. Gledaj sad kako ću staviti. Pogledaj, stavit ću ovo. Jo, ima isti težina i točno. Ja se nalazim tu kod naš mestar Hendić, ko bavi s tim već nekoliko godina. Moj dragi Hendići, dobro te jutro. Dobro, ili dobar dan. Dobro, i svejedno kako hoćeš. Yes. A reci mi ovako, za naše gledatelje, koliko godina već bavi s tim? Već se bavim 43 godine. Sa vagu? Sa umjeravanjem, popravljanjem i pregledom vaga. A vi ste mene rekli malo prije da ste jedini u Dubrovniku, je to moguće? Jesam. Pa nema, je li bilo prije nekog? Bio je moj pokojni Dundo prije koji je radio, ja sam to od njega naslijedio i došao sam iz Konavala u njega, došao sam školovao se u Dubrovnik i stavio sam kod njega. Kako je on to radio u bivšoj budućnosti, ja sam mu pomagao, ja sam to zavolio i... I tako sam ostao. Kako je to posao? Je li može živjeti od toga? Je li ima puno posla? Ljudi traži, a zato na svaki kantuna ima vagu. Je li tako danas? Imate vi. Bolnicu. Znači, najprije kad se rodiš, prvo te operu. Tako je. Pa te onda izmjere. I to te mjeriteljstvo prati cijeli život. Znači, vage su jedan široki krug djelatnosti. Uh-huh. Naprijed imate sve... U bolnici imate laboratorijske vage, ljekarničke vage, imate u hotelima vage, imate vage. Nema gdje nema vage. Nema gdje nema. Ima trgovine, dućani, pekare, tržnice, nema sve. Je li točinu ona starinska vaga ili ovo moderna sad elektronika? Pa najtočnije su vam vage koliko stavite na jednu stranu, toliko na drugu. I tu to nema nikakve... Nikakvih nema tu odstupanja. Koliko imamo, toliko tamo. Što se tiče elektronike ovega drugoga, to je podložno normalno raznijem uvjetima rada i podložno je kvarovima. Malo prije rekla moja kolegica Suzi tamo iz studiju da žena mrzi vaga. A ja ne znam zašto to mrzi. Žena. Reci, neka oni jedu. Neka samo oni donesu svoju vagu na pregled. Možda u mene, pa ću ja pregledati vagu. Možda ona ima manje kila, ali vaga ne valja. Može samo nama pokazati malo. Znači, da bi se mogao baviti ovim poslom, moraš imati položen ispit za ovlaštenog servisera. I moraš imati utege za sve vrste vaga. Znači, laboratorijske vage, trgovačke vage, dalje ljekarničke vage, zlatarske vage i vage koje se nalaze u građevini. Ko je ovo? Ovo je jedan utjeg kojeg imam i on je od 902. godine baždaren, znači još za vrijeme, znači tek se tad se to gledalo. A možete se uvjeriti, na vratima osponze piše na latinskom: moji utezi sprečavaju varati i biti prevareni, a mene, dok važem robu, važe sami Bog. Eto, vidiš. Ma super. A šta je ovo? Ovo je te... Znači, ovo ima godine. A i ova je vaga starinska, isto koliko imamo, toliko tamo. Tako neke primjerke, kad mi naiđe, uzmem je pa je sačuvam da imam. Za uspomenu. Tako i ovaj uteg drži. A na što mi je interesanti, ova mala što se malo prije pokazio, ova ti je vaga za... A ona mi je vaga... Utez, uteza. Ovi su mi utezi za precizne vage. Pa laboratorijske vage i za vage ljekarničke. Vidiš. To su...
to su utezi F1. Klase točnosti F1. Imate F1, imate E, imate M, zavisi sve koja. Naprimjer, kod građevinskih vaga, vi morate, vagama građevinska mora biti potpuno ispravne vage mora biti. Jer u protivnom, znači ona se sastoji od 3-4 segmenta. Znači prva je vaga za šljunak, druga je za cimena, treća za vodu i četvrta za dodatke. I ako jedna od tih vaga nije dobra, onda finalni proizvod cimenat ne izlazi uredno. Također ni asfalt. Ili izlazi masan, ili ono mrša pa ga može kokoš iskivati. Ako to nije u redu, na primjer prije 2-3 mjeseca sam bio dolje gdje se gradi most, vage sam uštimao. A tamo ste bile? Jesu, one moraju biti vrhunski 1/1. Kako interesant, nisam znao to. Znači vi ide po terenu ovako da vaga asfalti, most. Jes, tako i tamo će se gradi most, tamo će se posebni dodaci stavljati. Takav beton još u Hrvatskom nije napravljen, koji će se tamo praviti. Onda ne može baviti s tim biliku. Za baviti to vi radite, treba stvari zna. Treba svaki posao, pa tako je, treba ga voljeti. Ja nemam radno vrijeme, mene ljudi zovu u 11 ura i ujutro u 6 i kad god trebaš doći. Trebaš doći na lice mjesta. Mogu samo nešto, pošto smo mi uživo sada, a vi godinama bavi sam vaga, ja sam siguran da vi zna, sam zatvoren u oči koliko ima kila, koliko... Mogu ja i staviti jedan utez u vašu ruku, a zatvori vašu oči da vi pogodite koliko ima to. Amo sad, pogleda sad ću ja uzeti... Zatvori oči, nemoj prevarati. Neću, nisam nikad prevario. Da ovo, jer se vidi, i sad ćemo staviti na ruku. Evo, samo malo. A reci mi koliko ima tu težina, koliko je težina? Pola kila, 500 grama. Otvori oči. Ma čistita i svaka časa. Pravi si profesionalac. A ja bih volio samo još jedan put. Zatvori oči, ja ću staviti još jedan da vidio ćemo pogoditi. Jesi, koliko ima ovdje kilo? Čekaj, ne moram. Pusti, ovdje ima 20. 20 kila je. U malo nisam ozrijedio naše mešta. Može skini. Evo ti 20 kila, pravi si. Ali ne bavi samo s tim, nego voliš i nogomet, bio si u Brazilu. To je moj najdraži hobi. Ja idem svugdje gdje ga Hrvatska reprezentacija je bio, kad bi ja pošao Sao Paulo da nije nogomet. Kad bi pošao, ja sam sve gdje sam bio, Berlin, Lisabon. Može doći tu, vidim ja da ima slika, pokaži ovog kolega, sa onaj, gdje ovo bio? A to je sa biskup Bozanić u Splitu kad je bio proslava Svetog Dujma. Samo. Tu sam bio na proslavi i bio sam tu i čovjek je me... Mislio da sam Čobanković, ministar, došao mi je dati ruku. A ja sam rekao, Sveti Oče, nisam taj, ja sam obični meštar. Eto, pa dobro, moj meštar. Evo ti, draga suze, dragi gledatelji, ovo je interesanta priča. Stvarno mi je drago što sam pričao s nama. Ima, ja mislim, kod vas možemo napraviti 3 emisije ovdje, ali nemamo mi dosta vremena. Za danas, hvala ti lijepo na ovaj razgovor. Hvala i vama, svako dobro. Pozdravi svi naše gledatelje, Dubrovačka televizija. Dragi gledatelji, pozdravljam vas svije i poslije Dubrovačku televiziju, a naše građane neka budu sigurni, dubrovački trgovci nek radu na vagama. Eto, ako pohvaraju vaga, evo, yes, on će te popraviti. Vidimo se i čujemo se, suzi i dragi gledatelji, ostani uz Dubrovačka televizija. Hvala ti lijepa, Emersona, i tebi i tome gostu. Mi na brzinu ćemo samo reći kako je ovo sami kraj, naravno, jutra u gradu za danas, utorak, 14. svibnja. Još uvijek do 14 sati zbog gradova neke ulice poput Brnino, put Prijevora, Prijevor Gornji, Dračevo, Selo, te dio ulice od Izvora istočno od novih POS-ovih stanova neće imati vode, kao ni Obotska, sve do 13 sati. Ako želite neko lijepo kulturno događanje, večeras pođite do Kneževog dvora. Od 21 sat nastupa duo Margo u sklopu ciklusa Dubrovačko proljeće našeg Dubrovačkog simfonijskog orkestra. A ono što ćemo vam još poručiti prije što čujemo pjesmu Sada se samo rijetko sjetim, bit ćemo sutra zajedno od 9 do 11 sati. Vi ostanite i dalje uz naš program. Budite mi zdravi, veseli i čili ma gdje bili. Do sutra. Adio. Uvijek tako
počinje polja cvatu. Čuvaj tamne bisere na svom vratu. Prva si rekla ti, s tobom ću stajati. I kada bogovi dignu glas, prva si rekla ti, to mora trajati. Jednom davno smo imali nas. Sad te se samo rijetko sjeti, prolaze dani, vrijeme leti. Kako se poruše sni, a isto smo sanjali. Sad te se samo